Već tjedan dana liječnici obiteljske medicine ispisuju do 30% ispričnica manje nego u isto vrijeme prošle godine. Prema novom pravilniku koje je ministar obrazovanja uputio na e-savjetovanje, roditelji će pravdati izostanke i do 3 uzastopna dana. Detalji ima Leona Šiljek. Evo ga, prvi tjedan u listopadu u kojem su liječnici rekli ne ispisivanju ispričnica. Ako se ovaj tjedan usporedi s istim prošle godine, razlika se osjeti. Pa recimo da bi svakodnevno bilo dvoje ili troje pacijenata koje je to tražilo, ako uzmete, to je sigurno nekih 15-20 manje na tjednoj bazi, pa kad uzmete puta 4, a to je sigurno 100 ispričnica manje mjesečno. Matematika je jasna. U školskoj godini oko 900 ispričnica na samo jednog obiteljskog liječnika. 30% više ispričnica je ispisano u školskoj godini. Više nego što je u principu trebalo. Znači oko 600 na nivou cijele Hrvatske smo negdje oko 600.000 ispričnica svi zajedno obiteljski doktori ispisali. Kad se donio novi pravilnik, ta brojka se popela do 900.000. Tražili su izmjenu pravilnika i dobili je. Prije 2 dana ministarstvo je izmjene u kojima stoji da roditelji mogu pravdati i 3 uzastopna dana izostanka poslalo na e-savjetovanje. Profesori zadovoljni izmjenama. Kod nas je puno markiranja, kao što vjerojatno znate, i to su djeca iskorištavala, jako puno su donosila liječničke ispričnice. Bili smo sretni kad bi došli roditelji ispričati. Roditelji na vrijeme moraju obavijestiti razrednike da je dijete bolesno, a zbog pogrešnog tumačenja pravilnika o kriterijima za izricanje pedagoških mjera, ministarstvo je svim školama poslalo naputke. Mislim da je ovo jako dobar prijedlog, znači da, roditelji su se puno više uključili u cijelu tu priču. Nama razrednicima je to predstavljalo probleme, pogotovo kad pročitate na ispričnici da piše bolovao od bolesti. Kakve bolesti, zbog čega, mi nismo znali. Nakon uspješne borbe protiv nepotrebnog ispisivanja ispričnica, liječnici najavljuju još jednu. Oslobodit će se dodatne administracije i više neće ispisivati potvrde za, kako sami kažu, potvrde.